Mnogi ovu biljku imaju u vrtu, ali rijetko tko zna koliko je zapravo cijenjena u tradicionalnoj prehrani. Njezini nježni zeleni listovi koriste se stoljećima, a danas privlače pažnju zbog svog bogatog sastava i osvježavajuće arome. Smatra se da može biti vrijedan dodatak u ravnoteženoj prehrani, jer sadrži različite biljne spojeve, vitamine i minerale. Mnogi je vole koristiti nakon obilnih obroka zbog njezinog ugodnog i svježeg okusa. Osim toga, često se dodaje jelima kako bi se smanjila potreba za većim količinama soli. Ova biljka također sadrži prirodne antioksidanse koji pomažu zaštititi biljne stanice od oksidacijskih procesa, a upravo zbog toga je posljednjih godina postala sve popularnija među ljubiteljima prirodne prehrane. Zanimljivo je da se njezin miris prepoznaje već na prvi dodir. Dovoljno je protrljati nekoliko listova među prstima i oslobodit će se karakteristična aroma koji mnogi povezuju sa svježinom vrta i domaćom kuhinjom. Dok pripremam ove listove, napišite mi u komentarima jeste li već pogodili o kojoj se biljci radi. Sada ćemo listove sitno nasjeckati. Upravo se u njima nalazi najveći dio karakteristične arome zbog koje je ova biljka toliko cijenjena u kulinarstvu. Osim što jelima daje poseban okus, mnogi redovito uključuju u prehranu kao dio zdravog životnog stila. Prije nego vam otkrijem koja je to biljka, svakako se pretplatite na naš kanal, jer u sljedećih par mjeseci ću svakodnevno davati dosad nepoznate recepte koji su zlata vrijedni, a nitko ih ne zna. Danas koristimo kopar, ali da bi ga maksimalno pojačali dodat ćemo još 2 sastojka. Nasjeckani kopar stavite u šalicu ili manju posudu i prelijte s približno 250 ml vruće vode. Ostavite nekoliko minuta da otpusti svoju aromu i da se napitak malo ohladi. Dodajte 1 žlicu svježe istjeđenog limunovog soka, koji napitku daje ugodnu svježinu i prirodnu citrusnu aromu. A sada dolazi sastojak koji je pravo čudo iz prirode. Koristi se već stotinama godina, a nevjerojatno je da mnogi ne znaju koliko je dobar za zdravlje. Na vrh žličice dodajte malu količinu mljevenih klinčića. Klinčići su poznati po intenzivnom mirisu i bogati su prirodnim antioksidativnim spojevima. Sve procijedite i napitak je spreman za konzumaciju. Podijelite ovaj recept na društvenim mrežama, napišite nam u komentarima za koju biljku želite recept i mi ćemo vam napraviti to u sljedećem videu. Živjeli!